A 25. sajam knjige otvoren je danas u dvorani Mirza Delibašić. Na sajmu prvi put učestvuju Saudijska Arabija te Ministarstvo kulture Republike Turske. Brojni posjetioci i sjajna atmosfera na otvorenju doprinijela je da se teško stanje u BH izdavaštvu danas ipak ne osjeti. Danas je u Sarajevu otvoren 25. međunarodni sajam knjiga. Ove godine prijavio se veliki broj izlagača, tako da svi posjetitelji mogu da očekuju veliki broj novih naslova. Otprilike oko 150 izlagača iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i Crne Gore sa kulturnim centrima ambasada stranih zemalja u Bosni i Hercegovini. Sajam je zvanično otvoren uručivanjem knjiga prvim posjetiocima, te će trajati 6 dana, a koncept je nešto drugačiji od prethodnih godina. Pripremimo se, radimo za njega skoro cijelu godinu, ne bukvalno za njega, ali znamo da nam je to najveća pozornica trenutno u državi, u Sarajevu. Sajmovi knjiga su uvijek odlična prilika da se uštedi. Znamo da je ekonomska situacija jako loša, tako da na neki način pokušavamo da nađemo mjeru između kupca i nas. U sklopu sajma bit će organizirane raznovrsne promocije kao i predstavljanja autora. Istočno program rada Ministarstva za izbjegla raseljena lica koje svake godine ovdje predstavlja autore iz dijaspore. Bosna i Hercegovina još uvijek je na prvom mjestu sa PDV-om na knjigu od 18%, za razliku od susjednih zemalja gdje taj PDV iznosi 0 ili 5%. Ali činjenica je, posjetilaca ne manjka, iako je situacija teška. Možda je ljudima u Bosni i Hercegovini draže dati pare za knjigu nego za hljeb. Za mlade, brate, turistika, nešto, horor, knjige i tako. A drugi put ću doći s ženom i do žene dosta ovisi o tom šta ću kupiti.